želeo bih da se osvrnem, znači, na distancu koja se desila 4. aprila 1992. godine do današnjeg dana. Znači, 4. april je faktički počeo 3. aprila, obzirom da smo mi 3. aprila održali proširenu sjednicu općinskog vijeća na čelu sa predsjednikom gospodinom Selimom Bešlagićem i sa načelnikom stanice javne bezbjednosti gospodinom Bajrićem, gdje smo razmotrili sigurnosne aspekte u tom trenutku kad je u pitanju naša regija, te donijeli tu važnu odluku da se ide na mobiliziranje rezervnog policijskog sastava. Znači, u tom sastavu svakako je bilo i ljudi koji nisu u tom trenutku pripadali, ali evo, da bismo u zakonskim okvirima mogli napraviti takve formacije da ne budu paravojne, što bi svakako druga strana protumačila pogrešno i onda bi tek imali probleme. Mi smo napravili, znači, 40 ovih policijskih stanica u 40 mjesnih zajednica od 42 koje je bilo oko Simnih Rana, znate već kako je išlo, nije išlo. Ali evo, to je bio početak koji ima trojan značaj kad je u pitanju to vrijeme. Prvi je zato što smo, znači, napravili jednu vojnu strukturu, nazovimo je vojnu silu, koja je mogla odgovoriti u tom trenutku na taj regionalni napad na granice našeg kantona. Drugi aspekt je svakako, po meni možda jako i možda najbitniji, očuvanje nacionalnog jedinstva. Znači, nismo ni u jednom trenutku razmišljali tko je ko od nas. Svi smo bili izmiješani, svi smo stali u te prve redove, tako da je to jedinstvo je svakako bila matica za Bosnu i Hercegovinu. Treći aspekt je svakako taj koji je rekao neprijatelju, nas je 4.500 ovdje u ovom trenutku i mi ćemo braniti neovisnu Bosnu i Hercegovinu koja je u tom trenutku bila neovisna. Znači, bio je direktan napad na neovisnost naše države. Naravno, poslije toga iz jedinica rezervnog sastava pravljene su i manevrske jedinice za specijalne namjene i svakako poslije se uformili korpusi koji su preuzeli zadatak vođenja borbi, a ostatak tih jedinica je ostao da čuva sigurnost građana Tuzle.